Potpun blagdanski ugođaj donosi vam Večernji list. Sutra hrvatska božićna priča. Tradicionalne božićne pjesme u veličanstvenom aranžmanu Igora Kuljerića. Najpoznatije hrvatske pjesme izvodi zbor HRT-a uz maestra Tončija Bilića. Dodajte ovu iznimnu glazbenu notu blagdanskom ugođaju svog doma. CD za samo 5 kuna uz Večernji list. Želim znati, volim čitati. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Evo, iako smo već u ovom predblagdanskom ugođaju, ne prestaju vaša svjedočenja o svim mnogobrojnim teškoćama u kojima se nalaze vaše obitelji diljem Hrvatske. I ono što je najgore za sve vas, pa i za nas koji to čitamo, jest da ste izgubili vjeru, nadu, da se samo bojite da će biti još gore. Zato mi je bilo veliko zadovoljstvo i čast da sam mogla gostovati kod predsjednika države gospodina Ive Josipovića. Sve sam mu to ispričala i evo kakav nam je on optimizam, odnosno nadu dao, što nam je poručio. I s obzirom da sam ja došla vama u goste, prije svega vas želim pitati kako ste, uistinu kako se osjećate? Sjajno se osjećam. Sjajno se osjećam iz razloga jer zaista mislim da je predblagdansko vrijeme kada bez obzira na poteškoće koje imamo možemo i moramo imati jednu dozu optimizma. Blagdani su vrijeme kada posebno dijelimo ljubav sa svojim bližnjima, pa i vrijeme kada sa jednim novim zanosom i optimizmom gledamo šta bi nam se to moglo dogoditi iduće godine. Ja pri tome naravno znam da mnogi naši građani imaju zaista ozbiljne probleme. Ima puno nezaposlenih, ima puno onih koji rade, ne primaju plaće, puno onih kojima su plaće takve da zaista teško žive. Hrvatska kao društvo može i mora učiniti jedan napor da upravo, evo vi se govorite o normalnom životu, da svaki naš čovjek normalno živi. Treba naći optimizam u vjeri u vlastitu snagu. Bez obzira koliko je nekome teško, mislim da može i mora planirati jednu bolju budućnost i da mora svojim radom moći priskrbiti sebi i svoje obitelji one najnužnije, barem najnužnije potrebe. Ali s druge strane ima nešto što se ne da kupiti. Ne da se kupiti toplina, ljubav, prijateljstvo i u tome možemo uživati, kažem, pa i bez obzira na probleme koje nas tište. Još bih samo nešto dodala, mi vrlo često u našim emisijama promičemo dobrotu, rad za drugoga, a bez vlastitog interesa. Zato govorimo da se trebamo potvrditi i kao volonteri i da i u ovim predblagdanskim danima se sjetimo možda nekog zaboravljenog susjeda, možda nekog našeg člana obitelji koji neće imati bogati blagdanski stol, ali bi bilo itekako dobro da ga se sjetimo. Točno, ima jedan zanimljiv fenomen. Ja zaista želim o tome i govoriti. Ja sam vrlo često u humanitarnim akcijama, pa evo kao kad dođe predsjednik, onda će kao ljudi više biti spremni dati, pokazati svoju dobrotu i tako dalje. Međutim, šta je moje iskustvo? Kada su se skupljali novci, bilo za ljude koji imaju ozbiljne životne probleme, bolest recimo, ili kada su se skupljali novci za nešto što nam je određeno oplemenjenje duše, recimo za spomenik palim braniteljima. Zanimljivo je da su donatori u velikom broju bili takozvani mali ljudi koji sami nemaju puno novaca. Bio sam na ovom telefonu, znate, zovu pa se javljaju, pa cijena poziva 3-5 kuna ulazi kao prilog. Dakle, bilo je osoba koje su zvale i koje su rekle da su umirovljenici i da imaju 1500 kuna mirovinu, ali da evo po 5. put zovu jer žele dati 5 puta po 5 kuna za nešto plemenito i lijepo. Dakle, ono što je meni fenomen i to pokazuje ljudsku toplinu, ljudsku dobrotu je to da ljudi i kada im je teško, kada i sami trebaju pomoć, smognu snage i želje da pomognu drugima.
A to je taj zapravo svjetonazor i stil života. Da pomažem i da se potvrđujem kao čovjek pomažući, jer onda daleko više dobijem. To onda potvrđujete ovo što kažete, toplinu i sve. Međutim, kad ovo želim pitati, zapravo to su pitanja gledatelja, ali sad želim to s vama podijeliti. Dakle, vrlo često govorimo o našim prirodnim bogatstvima, o našim ljepotama, resursima. Međutim, ono što mi kao hrvatsko biće imamo, a to je identitet čovjeka, da znamo biti dobri, pošteni i časni ljudi. Prije svega da u nama treba biti to bogatstvo. Međutim, sad je pitanje zašto mi tako dobri, pošteni i časni nikako nismo na naslovnicama, nikako nismo u prioritetima i nekako se za nas anonimne, tako oni kažu, ne čuje. Dobro, sad smo u jednoj fazi kada očito u medijima više na neki način prevladava senzacija, pa i ono loše što se događa. Možda smo u takvim vremenima pa su mediji slika društva. Vjerojatno ali svi smo odgovorni. Dakle, svi smo odgovorni. Dobro, svako ima neko svoje breme odgovornosti. Ja bih rekao da su ljudi u načelu, bez obzira jesu li Hrvati, jesu li Kinezi, jesu li Njemci, u načelu su ljudi dobri. Ima svugdje većina dobrih, poštenih ljudi. Nažalost, ima i onih drugih, pa i među nama. Prema tome, ono što je važno za nas je da ova dobrota o kojoj vi govorite prevladava. Ali upravo zato meni mnogi gledatelji kažu, Ana, zašto vi stalno promičete te ljudske vrednote, pomalo zaboravljene? I čast, i poštenje, i vrijedan rad, i pomagati nekome drugome. Ako danas nisi negdje na naslovnici, ako nisi u politici, ako nemaš jako puno novaca, dakle, nisi nigdje. Dakle, kako... A nije to baš tako. A ja uvijek njima odgovaram, baš zato što postoje takvi ljudi, trebamo im dati prilike da se o njima čuje. Prema tome, što svi mi možemo, i vi kao predsjednik, dakle, i svi mi, i novinari, i u ostalim državnim instancijama učiniti da bude drugčije. Da povratimo vjeru. Da, u svakom slučaju treba isticati dobre primjere. Mislim da se to i događa povremeno. Imamo nekoliko manifestacija u kojim se ljudi koji nisu ni bogati, ni slavni sami po sebi ističu i upravo zato jer su učinili nešto dobro. Evo, ima upravo sad se približava jedna manifestacija. Svake godine se pokazuju neki naši novi heroji, dakle ljudi koji su spasili druge, pomogli drugima. Dakle, to je dobar primjer. Mislim da treba isticati one ljude koji, ne samo one koji su sami isto tako relativno siromašni pa pomažu druge, nego i one koji imaju, a vole dati drugima. Dakle, i to je vrlina. Mislim da je isto tako važno primijetiti da se sve više javlja organizacija pa i pojedinaca koji žele stipendirati mlade ljude iz siromašnih obitelji, dakle omogućiti im studij. Ima nekoliko i zaklada i pojedinaca, pa i medija, evo koje neki put kritiziramo, i medija koji daju stipendije mladim ljudima. Isto tako vrlo često pomažemo svi skupa ljudima kojima su potrebni novci za liječenje od vrlo teških bolesti. I vrlo često, nažalost, ni ti novci ne pomognu, ali pokazujemo dobrotu. Prema tome, evo, bude prilike da se oda priznanje takozvanim malim ljudima. Pošteni ljudi su za mene veliki ljudi, ne mali ljudi, i da to bude primjer drugima. S obzirom da je ovo emisija o obitelji, pa između ostalog i osoba s invaliditetom, molila bi vas da nam kažete što vi mislite, vaš stav o statusu obitelji u našem društvu. Dakle, naime, i uoči izbora i tijekom godine uvijek se nekako provlači obitelj je temelj našega društva, međutim, obitelj itekako je u velikim problemima zbog nekoordinacije u sustavu. Pa dobro, obitelj je ipak u prvom redu odnos među članovima obitelji. Dobro. I tu ne treba očekivati da će država uređivati te odnose. Ja se grozim one države koja bi pokušala intervenirati u obitelji, odnose u obitelji. Ono što je na državi je da obitelj u granicama, naravno, mogućnosti pomogne u smislu zaštite socijalne, zdravstvene, minimalne razine prihoda. Dakle, to je stvar države. Ali dobre odnose u obitelji ne gradi država, nego grade članovi obitelji. Mislim da međusobno povjerenje, ljubav i razumijevanje su ključ dobre, kvalitetne obitelji. Sad bi vam naši gledatelji rekli da, ali kad ta obitelj ima takvu plaću da može izdržati do druge plaće, onda je i mir u obitelji. Ja uvijek govorim i gosti koji mi dolaze u emisiju da je temelj svega što se događa u društvu
ono što se događa u jednoj obitelji, odnosno da se počinje od obiteljskog stola, odnosno s kućnim odgojem. Da se za kućnim stolom svi zajedno učimo biti dobri ljudi. Dakle, djeca se uče o tome što će im tinejdžerske godine donijeti, pa i kasnije. Dakle, stvaraju se dobri, pošteni ljudi i uvijek govorimo da je mjerilo roditeljske uloge ne po tome je li dijete uspjelo završiti fakultet, nego je li postalo samostalno, slobodno biće, dobro i humano. Točno, odgoj je vrlo često, naravno, dobrim dijelom u rukama roditelja. Važno je odgojiti dijete, ali mu je važno dati i kruh u ruke u smislu neke škole. Ne mora to biti fakultet, može biti i neka druga razina školovanja, ali da svaki mladi čovjek ima temelj za svoju egzistenciju. Kada je riječ o odgoju, točno je roditeljska uloga je presudna, posebno u ranijoj dobi. Međutim, moramo znati da jedan dobar dio vremena dijete provodi u školi, pa i na ulici ako baš hoćete, družeći se s ljudima. Prema tome i nije nevažno kakav je odnos škole, pa i kasnijih fakulteta, ako baš hoćete, na odgoj mladih ljudi. Ono što vidimo kao probleme, najdrastičnije probleme, to je naravno problem droge, alkohola, ali i ovih nereda na sportskim terenima gdje se vidi da je upravo odgojna komponenta zakazala. Status žena u društvu, odnosno žena danas? Ja mislim da dolazi vrijeme kada se o posebnom statusu žena više neće niti govoriti. Mislim, kad gledamo iz razvojne perspektive društva, to neće biti sutra. Naravno, još uvijek se javljaju različiti oblici diskriminacije, faktične ili pa čak u nekim segmentima možda i institucionalne. Međutim, mislim da sve više i više neravnopravnost nestaje i ona mora ustuknuti. Još uvijek, nažalost, imamo činjenicu da u nekim profesijama žene nisu dovoljno zastupljene, pa evo u politici, na primjer. Imamo činjenicu da za iste poslove nisu uvijek u privatnom sektoru, uglavnom nisu jednako plaćene kao muški. Imamo taj strašni problem nasilja u obitelji gdje su većinom žrtve žene, iako ima i muških koji su žrtve. Prema tome, ta kultura ravnopravnosti se mora ustrajno i dalje graditi. Ima nekih profesija, recimo pravosuđe je gotovo ipak sad dominantno u ženskim rukama, što je dobro. Dobro je da je jednakost, ali se vidi da tu nema diskriminacije. Isto tako u nekim drugim profesijama je sve više, ili nekim studijima, sve više mladih studentica koje su vrlo uspješne i naravno nadam se da će isto tako imati prilike zauzeti odgovarajuća mjesta. Ono čim nisam osobno zadovoljan, evo kad malo ipak sad relativno površno govorimo o svim tim temama, nisam zadovoljan brojem žena u politici. Mislim da bi žene, s obzirom da ih je jednako ili čak malo više nego muških, trebale biti adekvatno i u politici. Međutim, to se ne može riješiti samo kvotama. Pa ćemo propisati kvote jer je ključ da žene aktivno sudjeluju u politici na svim razinama, u članstvu, u strankama, na lokalnoj razini, a onda će se ta ravnopravnost vidjeti na najvišim razinama vlasti. Evo, ohrabrujem, nedavno imamo sad još uvijek premijerku, gospođu Kosor, imamo predsjednicu Ustavnog suda, gospođu Jasnu Omejec, prema tome, evo, žene zapravo obnašaju dvije, uz funkciju predsjednika Republike, dvije najodgovornije dužnosti u državi. Danas imamo činjenicu da nam je na Facebooku dostupno sve. Imamo po tisuće prijatelja, imamo net, imamo mobitele, sve imamo, a nikad osamljeniji, nikad otuđeniji nismo bili. Sad da se vratim na temu žena. Mnogi me pitaju, draga Ana, gdje žive, gdje se obrazuju žene koje pristaju biti i kućanice, i domaćice, i majke, i ravnopravne u državnoj nekakvoj društvenoj zajednici. Dakle, sve to, gdje takve rastu? Jer imam ne znam koliko mogućnosti svakakve na Facebooku, međutim, do prave, realne, stvarne dobrote, one prave dimenzije, ne mogu doći. Koji bi bio vaš odgovor? Pa dobro, ja isto imam puno prijatelja i prijateljica na Facebooku, ali naravno da Facebook ne može zamijeniti osobni kontakt. Govorimo o emotivnosti, o depresiji, o svemu. O tome mi molim vas recite. Nemojmo podcijeniti Facebook. Facebook ima i svoje dobre strane. U tome uopće ne ulazimo. Prema tome iskoristimo, svaki medij ima neke svoje prednosti, svoje limite, svoje opasnosti. Isto tako, znamo da ima opasnosti, to pokazuje iskustvo, ali gledamo one dobre strane medija. Facebook je vrlo zgodan za stvaranje nekih inicijalnih
kontakata, prijateljstava. Ne mislim sad na muško-ženska prijateljstva, mislim naprosto na kontakte među ljudima. Jel? Govorim o otuđenju. Ali isto tako nam ipak stvara neke nove veze koje ćemo sutra možda pretočiti u sustav. Ja sam se sa mnogim svojim prijateljicama i prijateljima koje jesam upoznao na Facebooku poslije našao negdje. Bilo slučajno, bilo planirano. Tako da, evo, ja ne podcjenjujem ni ta nova sredstva komuniciranja i mislim da ne znači to da, evo, komuniciramo i Facebookom, internetom, da smo bez emocije i da nismo u stanju stvoriti emotivni odnos pozitivni prema ljudima. Zašto smo onda toliko u depresiji? Zašto nemamo prijatelje? Zašto nam djeca više su zaboravile se igrati nego se njih 6 nađu i međusobno si SMS-aju? Pa gledajte, možda je stvar i u tome da nove generacije imaju nove oblike zabava i nove oblike komunikacije. I moju generaciju su pitali pa kakav je to kontakt, kakvo je to druženje, odete u disko klub, mrak je, buka, dim i vi tamo skačete po disko klubu, a mi kad smo u svoje vrijeme, jel? Dakle, vremena se mijenjaju, generacije mijenjaju način komunikacije i evo, mi sad, ja sam barem neka srednja generacija, vi ste mlađa, imajmo svijest o tome da mladi ljudi drugčije žive, drugčije komuniciraju i nemojmo im nametati uvijek naš stil života. Ne znači da je ono što je nama bilo dobro, dobro i mladim generacijama. Ali pritom bi bilo itekako dobro kontrolirati što nam djeca rade i je li bitno i kakvo će to dijete danas sutra izrasti u kakvu osobu ako o svemu životnome čita i sve. Sigurno roditelji moraju naravno paziti što i kako djeca radi. To su trebali i prije raditi, to će i sutra raditi, ali isto tako naravno da moraju paziti da s kontrolom ne ubiju individualnost djeteta. Djeca moraju biti poučena i samostalnosti. Ne smijem nikako pitati još samo jedno pitanje. Sport. Kad je prestao biti sport, zdrav duh u zdravom tijelu? Pa sport nikad nije prestao biti u zdravom tijelu, zdrav duh, ali su neki dijelovi sporta, naravno, zbog komercijalizacije i politizacije zastranili. To vidimo i da se i kod nas sad događa u nekim sportovima, ali to nije bit sporta. To je nešto drugo. To može biti biznis, može biti uspješan biznis, može biti i kriminal, ali je tu sport samo medij, recimo to tako. Dok bavljenje sportom je nešto što je poželjno i danas se mladi ljudi intenzivno bave sportom. Bio sam jučer u Vukovaru i prekjučer sam bio u Vukovaru i tamo sam bio na manifestaciji animacije klinaca, moram tako reći, za sport. Neki oni su već i prvaci Europe u nečemu. Vidio sam mlade koji se bave od onih popularnih sportova, rukomet, nogomet, pa do nekih koje ni ne znamo baš uvijek da postoje. Dakle, interes mladih za sport postoji, on je odgojne naravi, on mladima pruža utočište, druženja, ljubavi, razumijevanja, razvijanja, kompetitivnosti, što je isto pozitivno, a sigurno ih odmiče od raznih zala poput droge, raznih oblika kriminala koji se, nažalost, javlja među mladima i tako dalje. I svakako treba popularizirati taj amaterizam. Apsolutno. To je itekako bavljenje dragocjeno. sportom, ja uvijek moram, ja sam malo ipak iz druge branše, što bi rekli, bavljenje kulturom, sviranjem, pjevanjem, crtanjem, pisanjem pjesama, oplemenjujemo našu dušu. Tamo se nalaze dobre žene i dobri muškarci. To je prigoda. Da. Molim vas, evo, vidim da moram završiti polako ovaj razgovor. Za kraj, blagdanska želja. Ono zbog čega sam i došla. Dajte nam malo optimizma, nade, svega onoga što ne samo što bismo htjeli čuti sad prigodom blagdana, nego svakog dana od svog predsjednika. Evo, ja ću ponoviti. Ja zagovaram optimizam. Zagovaram pravednost. Onaj ko vjeruje da društvo može biti pravedno, taj nužno jest optimist. Ja sam uvjeren i siguran sam da će Hrvatska u idućoj godini, da će naši ljudi u idućoj godini, da će naše obitelji u idućoj godini biti sretniji i zadovoljniji nego što su bile u prošloj. Isto tako bit će ljudi kojima će biti teško iz ovih ili onih razloga. Ja sam siguran da će takvi ljudi naći dobrotu kod svojih prijatelja, rođaka i susjeda koji će im pomoći. Prijateljstvo, ljubav, razumijevanje, to su najbolje želje za iduću godinu. Hvala vam lijepa. Evo, poštovani gledatelji, još jedanput zahvaljujem i u vaše i u osobno ime gospodinu predsjedniku na svim ovim velikim riječima i na ovim njegovim riječima optimizma. A sad poslušajmo što nam govore i kako sviraju ruke.
pusti da ti sviram, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Jutros si zaboravio sve što te držalo skupa. Ovaj dan što na prozor lupa nije tvoj, nije tvoj. Oko tebe šute stvari, tvoj krevet i stol te njejmo gledaju. Sa zidova vise trice, tek da te grubo sjećaju. U sjenama tih vremena slutiš prevaru, izdaju. Što svira, to su ruke. Pa pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Šute stvari, tvoj krevet i stol te njejmo gledaju. Sa zidova vise trice, tek da te grubo sjećaju. U sjenama tih vremena slutiš prevaru, izdaju. Izdaju. Pusti da ti svira, duša gine od tišine. I ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Evo, poštovani gledatelji, bilo mi je zadovoljstvo ovo sve slušati. Zapravo bilo mi je jako žao što nisam gospodinu predsjedniku mogla pročitati imena mnogih naših gostiju, da jednostavno čuje tko su ti veliki, uistinu veliki ljudi po srcu i po tome što rade za druge. Zato dozvolite, samo ću vam neke pobrojati da ih se malo prisjetimo, a onda ćemo čuti poruke neke od njih za kraj emisije. Dakle, s velikim poštovanjem želim podsjetiti na gospođu Boženu Anić, Viktoriju Matin, Senadu Halilčević, Branku Rimac, Iskru Polić, Milu Jankovića,
Zatim je tu naša Anđa Novokmet, Milka Rogić, docentica Smiljana Zrilić, Lana Marić-Štimac, Marija Mustać, Vesna Babić, Dubravka Jurčić, Mihalj Ivković, Lidija Penko, Anita Dražetić, Vesna Jerković, Aliče Runjić, Vesna Budak, Mira Dajčić i profesorica Ljubica Uvodić-Vranić. Naravno, mnogi još su bili ovdje koji su itekako zaslužili da ih spomenemo. Međutim, oni vrlo često zbog svojih uloga, jer su nekakvi načelnici ili u povjerenstvima, vrlo često ovdje sudjeluju, pa im onda iskažemo tu prigodu. Međutim, sad poslušajmo troje ljudi za koje ste nekako nakon svake emisije, nakon svakog njihovog gostovanja tražili i žalili što emisija ne traje barem sat i pol. Poslušajmo njihove životne poruke. Mislim da svi imamo vremena za ono za što nam je, do čega nam je stalo, što nam je jako važno, što nam je prioritet. U mom stilu života, moga muža i mene, prioritet su djeca. Njih 7 nije došlo slučajno i to nije bilo ono pa što bude, bude. Mi smo se odlučili na takav stil života. Netko drugi ima drugi i nama su djeca prioritet. Preodgovorni smo prema tome. Svi smo kao roditelji pozvani biti odgovorni. Pa mi odgajamo 7 budućih odraslih osoba koji trebaju biti sposobni za život. Tako da mislim da se svaki trud stostruko vrati. Kad kažete da morate imati dovoljno vremena za svoju djecu, što to znači? Čemu vi učite svoju djecu? Imati dovoljno vremena znači ne da ja trebam biti njihov rob na neki način i ispunjavati sve želje, ali znači da ću ja svaki dan znati što se mom djetetu taj dan dogodilo dobro i loše, da ću imati vremena porazgovarati s djetetom, da ću mu omogućiti da svaki dan kvalitetno jede, dakle važna mi je zdrava prehrana, zdrav život, dovoljno spavanja, da ću sudjelovati ovisno o njihovom uzrastu u razgovoru s njima. Mlađa kćer će me trebati kroz igru ili čitanje slikovnice. Svaki dan naravno to neće biti jednako vremenski. A sa starijom djecom je puno važniji razgovor. To nije razgovor da ćemo mi sjesti, sad ćemo razgovarati. To je više razgovor koji se provlači tijekom dana i dok njih međusobno slušam kako je bilo u školi, pa se uključimo u nekom dijelu ili komentiramo neki dio do onih praktičnih uputa kako ovo i zašto ovo. Jednostavno mislim da je djeci važno da znaju da smo mi tu kad god nas trebaju u tom nekakvom njihovom dnevnom ritmu. Mobiteli? Imate li 7 mobitela? Odnosno imaju li oni mobitele? Ne, naravno da ne. Tako, sad se malo dotičemo tog nekog potrošačkog društva i svega čim oni dolaze iz škole i traže i pitaju i slično. Čemu služi mobitel? Ja obično tako počnem s njima. Kad pitaju mobitel ili čak marku mobitela ili touchscreen ili bilo što. Mobitel služi da možemo biti u kontaktu, da se možemo javiti jedan drugom ili poslati poruku. Cijela druga nadogradnja za igrice, za glazbu ili bilo što drugo je meni nebitna. A ja sam roditelj, dakle, moja će biti zadnja. Onog trena kad su krenuli sami u gradu, glazbenu školu, tramvajem, dakle, kada sam htjela s njima imati taj praktični kontakt, su dobili mobitel. Dakle, moj sin koji je 5. razred i stari imaju mobitel, mlađi ga nemaju. On ide sam u gradu, glazbenu školu i tada uzima mobitel, kad se vraćaju iz glazbene škole, ostavlja ga doma. I preuzima netko drugi. Ne treba mu u školi, ne treba mu, dakle, kad ide na igralište, to je samo opterećenje. Učitelji svojim isticanjem životnih vrednota uz znanje mijenjaju svjetonazor ljudima, stvaraju ljude. I to nema nikakve dileme. I dok to ne bude jasno i dok se ne dignu učitelji na razinu toga, neće biti dobro. Međutim, kad govorimo o učiteljima